Όρσα, εις Ιησού Χριστού Σκέφτα. Αμήν. Μύρβαν εις το φόβον τόι.
Evo, mi se nalazimo pred tim ogledalom ovdje. To je Krist, Isus, spasitelj svog roda, utjelovljeni Sin Boži, koji je napustio krasotu svoga neba i došao u ovu našu magluštinu i smradu od grijeha zaraženu zemaljsku sluzu dolinu. Da nas iz ove zagušljivosti, prljavštine, očišćene, osposobljene, dovede krasotu svoga neba. Evo u ovoj godini vjere koju proživljavamo kao članovi katoličke crkve sa mnoštvom braći i sestara po cijeloj kugli zemaljskoj. Uvijek iznova nas naši svećenici potiču, pozivaju iz nedelje u nedelju, odnosno od blagdana do blagdana, da malo preispitamo sadržaj svoje vjere, ne samo sadržaj nego život, kako živimo po tome što mi znamo o našoj vjeri. Što znači biti Kristov učenik? Što znači biti kršćan? Što znači biti Isusov izabranik, Isusov miljenik, Isusov suradnik? Što misli Isusove? Da li ja o tome razmišljam? Je li Isus zadovoljan sa mojom suradnjom sa njime? On mi je dao darove. Darove u mojim roditeljima, u mom životnom ambijentu. On mi je dao dar svete vjere. On mi je dao dragocjen dar. Nikim ga ne možeš ni kupiti. A to je da sam svetim sakramentom krštenja učlanjen u njega. Kao ona svijalca što je učlanjena preko one žice u centralu tamo da predlazi struje. I ja ne mogu propasti, jer Isus za mene sve uradi. Ali ne očekuje. Ne očekuje da ja spavam i kućka mi se Isuse radi, da je za mene ja ću planovati i ići drugim putem. Nego očekuje od mene da i ja pokažem da znam cijeniti to što je on za mene uradio. A Isus rekao, vrijednije ti je čovječe tijelo od jela tvoga i tako od hrane. A duša ti je daleko vrijednija od tvoga tijela. Zato brini se najprije više za tijelo nego za odijelo, a daleko se više brini za dušu nego za tijelo. Jer što ti čovječe koristi da cijela Bosna i Hercegovina i Hrvatska i Europska unija i cijeli svijet bude tvoj, a ti dušu svoju izgubiš. Sve si izgubio. Promašio si cilj svoga življenja. A cilj tvoga je življenja nebo, ti si za nebo stvoren. Stvoren si u Borovici, stvoren si u Bosnu, stvoren si u Hrvatsku. Negdje god početna tvoja stanica tvoga vlaka. A moraš da kurije ti tvoj vlaka. Koja je zadnja stanica tvoga vlaka? To nije rak, to nije zemlja, to nije ništa dno. To nije prah zemaljski. Ti si uzir iz praha zemaljskoga. Uzir si iz praha zemaljskoga kojeg tvoga rodnog mjesta. Tvoje Borovice i zato je to za tebe najsvetije mjesto, jer ga je Bog izabrao za tebe. Baš zato moraš da cijeniti svoje rodno mjesto i svoje korijene i zahvaljivati Bogu što ti je pomogao preko tvojih predaka, preko tvojih roditelja, preko tvojih vjeroučitelja, preko dobrih revnih svećenika Isusovi apostola, da upoznaš tko si, zašto si na svijetu. To je to prvo pitanje u starim katekizmima i to danas moraju i svi najnoviji katekizmi svakako sažeti i reći, čovječe, ako to pitanje ne znaš sam sebi odgovoriti, ništa ne znaš. Možeš da vršiš ne znam kakve fakultete, ti si promašio glavnu školu. Zašto si na svijetu? Pitaj se. A hajmo da čujemo malo, barem mame i tate, malo starije znadete. Zašto smo na svijetu? Nakon se. Biskup mora pitati, malo kad dođe vam u crnu. Ako došli u glavnu, imamo to pravo. Ajmo, kako od nas govori? Zašto smo na svijetu? To ste učili svoje roditelje kao i ja svoje. Na svijetu smo zato da Boga upoznamo. Tako? Da Boga upoznamo. Ko je Bog? Nije Bog će živ živ. Upamti dobro, Bog rekao, ja sam Bog tvoj i
ne voli imati drugi bogova osim mene. A meni kaže političar moćni biskupe, upalti jasno, gospodin Bog tvoj. Biće nakon kak ja kažem. Ja sam naredio kod vas rat, bio je rat. Sad sam naredio šut, ima da šutite. Šta što onda reći? A ja sam ljubio u ime svih vas. Takako da sam rekli, silencio, niste ni hodili. Vi to dobro znate da ja znam Boga Boga vjerujem. A i vi ćete da uzme toga Boga, koga ja vjerujem, vodite računa, kako ćete doći. Hoćete moći pogledati njega lice u lice. Nemojte se poigravati sa sobom sami. Ako se poigravate sa tolikim životima, od Borovice i Banja Luke, do svih drugih mjesta gdje se pravite Bogom, takako lažim. Gdje je moj katolik? Od Borovice do Sarajeva, do Banja Luke, do Zagreba, do Brisela, do Washingtona, do New Yorka. Što on šuti? Zašto je on izdao vjeru svojih predaka? Zašto ne pokazuje u koga on Boga vjeruje? Da Boga upoznao. Ko je taj Bog? Kako sam ga upoznao? I kako ja pokazujem na djelu svoju vjeru? A vjera bez djela je mrtva. Kao što je djela bez djela, ništa ne valja. I reći će mi jedan od vodećih evropskih političara, kad sam pitao zašto ste to dozvolili s nama, mi smo bili kukavice, mi smo vas izdali. Moj katolik može biti u Borovici kukavica, jednako tako i u Banja Luci, i u Sarajevu, kao i u Briselu. I zato trebamo jedni drugima pomagati. Pomagati da Boga upoznamo, nije to dovoljno upoznat, nego da ga ljubimo, nego poznamo kao ljubav, jer se Bog nam objavio kao najveći čovjek u ljubac. Ako Bog tako voli čovjek, kako me pravo da ja ga ne volim. Bio crnac, bio bjelac, bio Hrvat, Srbin, Bošnjak, Turčin, Kinez, visoki intelektualac i bez škole, najveći siroma i najbledniji. Ja moram svakog čovjeka voliti jer je on Božja stvorena slika, a ne majmunska slika. I da mu služi, da mu služi tako kako mi onda reći, obdržavaj moje zapovjedi, voli ti čovjeka, zauzimaj se za dobro svakog čovjeka i svih ljudi oko sebe. Onim talentima, onim dobrama u kojem se tijela. Tako sam poučavao tvoje roditelje, tvoje pretke i u Borovici i u Bosni. I znam li dobro kojega si stavna grana, ne preziri ti grano svoje korijen. Znam li koji ti je korijen, a znaš li ti Borovičane, odkada je ovdje zabilježen davni dana tvoj predak. Ove godine čuo sam da vi obilježavate 545 godina, čini mi se, prvoga spomena u Borovici. Šupiće li tako? Šta ste organizirali kao pregledu? Morat ćemo nešto organizirati, da je tamo ovo, ako ne ovo. U jednoj knjizi koja je nedavno izašla, prvi popis bosanskog stanovništva hercegovačkoga, 5 godina nakon pada Bosne pod otomansku vlast, spominje se i Borovica, duže malo drugačijim imenom Borovića. I tamo piše da je on bio rudnik srebra i da je tada bilo 58 domova, 58 obitelji. U Borovici, prije 545 godina. Piše u ovom knjigama i crkvenim, jer mi je to snaga potruba imam, a mnogi od vas, jubileju vaše prebosanske nadbiskupije, dane 1637. godine, tadašnji apostolski vikar Bosne, biskupa Jeronim Lučić, pohađa i župu Kraljeva Sutjeska, a vi, Borovica, pripadate toj župi, on je došao ekstra ovo u vama, da ovdje krizma 19 krizmanika, dakle, mogle biti 100-150 tadašnjih vjernika. Ali imamo nešto značajnije, to je bilo prije 1742. godine tadašnji biskup, slovski administrator, pravo Nagičević,
knjigu staru da vidim koji su bili vaša prezimena tada. Šta mislite? Evo, nekoliko tih prezimena koja sam ja našao. Vi to znate, poručana, oprostite, ja sam se usudio da i ja koji nisam u ponovice, malo se da nima za vašu ponovicu. Bilo je prezime Azad. Azad. A on je prošao je tako pisao. A onda je to prezime Bojić. Kasnije to je naslov Bojić. Onda je bio prezime Čuju. Grbić, tamo se Grbić, ima Grbića i sad. Pa je uvarešen. Prezime Jerković, prezime Marić, prezime Mikeljević, prezime Pavlović, prezime Tarmešić, prezime Torkmakčić, prezime Vidić. Evo vidite, tada je bilo i prezimena, neka su u vremenu nestala odavde, mnoga druga su došla ovamo. Moje šta će pisati ovdje župnik ili biskup za 20 ili 50 godina, koja će prezimena ostati od onih prezimena koja su bila 1991. godine, kada je vas ovdje bilo 1511 vjernika. U Gornjoj Borovici čini mi se uvijek bilo malo više u Donjoj Borovici. A evo, sada znate koliko vas ima i sada je Bog pripustio da se vi odavde tako snažno ukorijenjeni u vjeri Otaca, zahvaljujući i vrlo savjesnom predanom radu vaših svećenika, osobito Otaca Isusovaca, dugogodišnji dušobrižnika vaše župe, da ste vi ojačali u srcu svoga katoličanstva, da ste dobra jabija, reklo bi se, i da vi svjedočite svoju vjeru gdje god bili. Od Hrvatske do drugih krajeva Europe gdje sam nalazio Borovičane. I da ste vi potegli iz daleka danas, ne solistički, nego sa svojom obitelji, sa svojom djecom koju odgajate u duhu vjere svojih predaka. Zar to nije izuzetno snažna legitimacija vaše vjerodostojnosti, da vi doista znadete u koga Boga vjerujete i da nećete dozvoliti da vas bilo koji svojeglavac, odnosno zavedeni od Svetonije, suvremenik, navede da ta nakled i da kaže nema više tvoje Borovice, nema više tvoga Isusa, nema tvoje više tvoje crkve, pusti kraju sve to, više nije važno. A i ti se nama znaje da izgrađujemo mi suvremenu Evropsku uniju, tamo nema ni Boga, ni Bogorodice, tamo se niti Boga uvažava, a čovjeka se prezire. I vi tamo u Bosni niste ništa više nego štala za naše konje, kako su meni predstavnici Evropske unije u mojoj kući Benjovci govorili. Zašto bi bilo nešto više ako preziru Boga stvoritelja i našeg, a i njihovoga? Zašto bi mene cijenili u Jeluci i vas vodi u Borovici? Nemojte to dozvoliti. Nemojte pljuvati u grobove svojih predaka, svojih očeva i majki, svojih svećenika koji su vas učili ovo što vas Isus uči u svojoj crkvi. Oni nisu iznevjerili svoju zadaću. Oni su ušli u diku nebesku za koju su znali da postoji i diku nebesku im je osvojio, odnosno otvorio spasitelj svijeta. Na vama je, na našoj generaciji sada potez. Ostanite postojani, ostanite postojani uz naok crkve. Zato čestitam da ste došli i na ovu goru preobraženja i što i vi poput svetoga Petra vidim na vašim licima, govorite, ma Bože, Isuse, Isuse, dobro nam je biti ovdje, dajmo ovdje se vrati, ostavimo ovo što dulje. Valja nam vrati nazad i po dolovima, i dolinama, i Sarajeva, i Bosne, i Hrvatske, i drugih gradova, i tamo nositi svoj križ i govoriti, ljudi, doživio sam ja preobraženje gore u mojoj Borovici, natankao sam svoj rezervar, novom duhovnom energijom, Bog me voli, Bog i tebe voli, čovječe, malo ti dobro da si vjeran u Božim očima, nemoj biti vjeran u svojim očima. Hvala mi Bog.
Bogu za darove života, za zdravje cijeli život, zahvaljuju Bogu za darove vjere, kršćanske nade i ljubavi i znaje to njegovati što imaš gdje Bog dao. Pa ćeš biti spaviti, preobraženi čovjek i moći ćeš drugima pomagati da i oni ne ponu pod teretom i vlastiti grijeha i znalosti sa tome. Kako se danas radovali zajedno s vama i ovih dana kad se ovdje zahvala srca zajedno sa našim nadopisnikom, obježavali da se dode njegov vijednog služenja kao biskupnog svećenika u našim župama, gdje je u nakon biskupije, u Bosanski i naše katoličke crkve. Evo, on je dao ono što je dobivao od Boga preko vaših molitava. Kako se ne radovati od drugih, od cijelog vijenca vaših svećenika, koji su rodom odavde i naši lijevni, bivši i sadašnji ljudi. Kako se ne radovati i novim mladim dušama koje se veliko društvo nazivaju Kristovom pozivu. Sve je to vaša zajednička radost, zato vi niste ovdje kao sud pojedinaca, koji kako se slučajno nađete u vlaku ili autobusu, vi ste ovdje živa Kristova crkva, vas obezvrije. Krist spasite u vas radi svojom riječju. Njega vi slušate, zato se i odazivate kad nas on pozove. Dođite, uzmite, jedite, budite i blagujte, ovo je moje tijelo, imat ćete u sebi života, života koji vam neće uništiti nijedan djavao, niti cijeli pakao. Evo zato vas pozivam doista radosna, razdragana, vjernička srca, hvalu dajmo danas svi zajedno Gospodinu Bogu našu, jer to je doista dostojno i pravedno. Neka tako i bude, Boži blagoslov neka počiva na vama i ovdje koji se vraćate i koji ćete se vratiti i vama koji privremeno odlazite na druge strane, da ćete se ponovno vama vratiti. Uvjeren sam da nećete propustiti i ovu prigodu koja vam se ovdje kao vaša moralna obaveza pokazuje, da ćete doći na popis kućanstva, da se može reći godine Gospodnje 2013. bilo je toliko domova, toliko dimova, toliko obitelji, toliko prezimena, toliko članova katolika ovdje u Borovici Drevnoj, koja ove godine slavi jubilej svoga prvoga spomena 445 godina. Jeste vi ne razumijeli? Vidi se nama da jeste Bog vas blagoslovio, da te glavno slučaju zajedno sa vama moliti. Amen.